Zeleni nam je reknu. A meni je žuti sas. Okej. Ja nisam. Kako da ubijem nekoga pred ovime? Skipamo onda za sad. Crveni je najbliže tijelu, mislim da je on. Da, malo mi je sas. Naranđasti je Vento. Ja sam bio sa naranđastim cijelo vrijeme. Nešto mi govori da je žuti impostor. Nešto mi je tako sas kod njega. Ja sam žensko. Svi van, ajmo! Pusti me! Simpovi. A? Držite ga! Posljednje riječi besplatnih hakovina. Ha, moja prva žrtva. Još samo 14 igrač. Spavaj. Slavija. Okej. A što je ovo? Ovo nije haker. Zna što mi može učiniti. Možda zna gdje živim. Vrijeme da nazovem profesionalce. A što je to? Lik, ovo je ozbiljno. Ajme meni. Nubovi, ja pro. Nubovi, ja pro. Nubovi, ja pro. Daj šuti. Nubovi, ja pro. Lik. Čkomi. Nubovi, ja pro. Još jedan put ga spomenu. Imaš snap? Muškarčine 1, 2, 3. Čekaj, ti si muško? I ti? Pa nitko nije savršen.